Automobilistička sezona i ove godine kreće iz Hrvatskog Zagorja prvog vikenda u ožujku. Otvorit će i šesti INA Rally Kumrovec, na kojem je nastup prijavilo više od 60 posada. Ona će u petak voziti atraktivan prolog na parkiralištu Termi Tuhelj, a prava iskušenja očekuje i dan kasnije. Subotu jutro od 9 sati nam je ceremonijalni start u Kumrovcu u muzeju Stare Selo. 300 metara dalje, sat vremena kasnije krećemo sa brzinskim ispitima. Prvo su dva brzinska ispita, Kladnik 1 i Kladnik 2. U popodnevnom terminu kasnije imamo Kumrovec 1, Kumrovec 2, brzinski ispit i 18 sati je cilj natjecanja i svečana podjela nagrada opet u muzeju Staro Selo. Među prijavljenim posadama čak 6 ih je s automobilom R5 specifikacije. Po drugi put u karijeri s takvim će automobilom nastupiti domaći natjecatelji Vilijan Prodan i Zoran Raštegorac. Reću da ja osobno na Kumrovcu sam nastupao 3 od toga jedno teško izljetanje koje je dobilo taj nekakav naziv Prodanov skok. Nije da mi leži, evo daćemo sve od sebe, pripremit ćemo se dobro kako bi sve te nekakve prijašnje neiskustva s Kumrovca pretvorili u nešto dobro, ali za sad nemamo pozitivne iskustva s Kumrovca, što ne znači da nećemo imati za 10 dana. Prvi nastup u ovoj sezoni u Kumrovcu imat će i Slovenac Rok Turk. Suvozačića će mu nakon dulje stanke zbog rođenja djeteta ponovo biti Blanka Kacin. U utrci neće moći osvojiti bodove, ali želja im je odraditi dobar trening uoči početka slovenskog prvenstva. Pogotovo je to super test ova utrka, da počnemo sezonu, da se vratimo u trkači ritam. Koristit ćemo to utrku zbog poznanja novog auta, poznavak radit ćemo na setupu i na svim ovom. Ali u principu ćemo i vidjeti koliko smo preko zime, koliko još moramo napraviti na tom autu ili u principu u koju smjer moramo da idemo. Svi 6 posada u R5 automobilima konkurirat će za pobjedničko postolje, kojeg se sigurno neće odreći prošlogodišnji pobjednik Mađar Kristijan Hideg, baš kao ni njegov sunarodnjak, inače trostruki slavodobitnik Janoš Silađi. U red favorita spada i Juraj Šebalj, koji do sad nije slavio u Kumrovcu. S obzirom da je ovo manji reli, da se vozi 40 km brzinskih ispita, ti automobili te klasifikacije bi trebali, odnosno njihova snaga bi trebala doći do izražaja, pred vozačima sa Mitsubishijem. Sad ovisi koliko je ko puta vozio, koliko puta je istrenirao taj Kumrovec. Vjerujemo da će biti zanimljivo. Kumrovec će u petak 3. i u subotu 4. ožujka najaviti zanimljivu sezonu prvenstva Hrvatske. U njoj će Juraj Šebalj pokušati stići do 12. naslova, a Vilijan Prodan do premijernog. Mislim, Juraj ima svoju priču, mi imamo svoju kao i svako drugi. Pripremili smo se za sada dobro, pripremit ćemo se još bolje. Plan nastupa je prvenstvo Hrvatske u Autoreliju za 2017. godinu, gdje planiramo normalno što bolje nastupi sa što boljim rezultatima. Na kraju je prvi onaj koji je bio boljine, tako da nema tu. Organizatori relija Kumrovec na svojoj su Facebook stranici pokrenuli nagradnu igru u kojoj najuspješniji mogu osvojiti vožnju u trkačem automobilu po stazi Termama Tuhelj na dolazećeg petka.